sam tebe pokruču. Bla bla bla. Vrlo je važno pravilno izvoditi vježbe, zato slijedite ova pravila. I vježbači pokušajte pravilno izvesti spor i brzi ritam. Drugom rukom čvrsto pridržavate gumu. Radimo vježbu za bočni dio ramena. Dakle, ovaj ovdje. Ruka vam je čvrsto fiksirana. Povlačit ćete ju prema gore, u ravninu ramena i spuštati ju prema dolje. 8 sporih ponavljanja, 8 brzih ponavljanja i 4 puta po 3 titranja. Krenimo. Radit ćemo ih u stojećem položaju i na tlu, a guma će biti naš glavni rekvizit. Počinjemo vježbom za leđa. Stanemo u raskoračni stav, noge su u širini ramena, ruke su iznad glave, čvrsto držimo gumu, povlačit ćemo je iza glave sve do lopatica, pritom ćemo spajati lopatice, ponovit ćemo to 8 puta, još 4 puta. Puta. Trbuh unutra, prsa van. Idemo ponovno spori. Znači, dupli 2. Još 2. Još jedan put spori, dupli. Brze noge. Vraćamo se na koljeno gore po 1, ruke u zrak stisnemo, laktove na koljeno. Budite uvjereni!